Poštovane dame i gospodo, cijenjeni predstavnici svih braniteljskih udruga, poštovane obitelji naših poginulih, umrlih i nestalih, dragi prijatelji, suborci, zapovjednici Hrvatske vojske, časnici, dočasnici, vojnici, gospodo generali, poštovana gospođo Kolindo Grabar Kitarović, sudio bi se reći buduća predsjednice Republike Hrvatske. Sve vas skupa pozdravljam. Svjedoci smo da se zadnjih godina u Hrvatskoj odvija proces kontinuiranog rušenja vrijednosti na kojima je stvorena i sačuvana Hrvatska država. Stvara se klima netrpeljivosti, podijeljenosti. Nastoji se diskreditirati sve branitelje i Domovinski rat u cjelini. Hrvatska javnost izložena je konstantnim medijskim napadima na branitelje i Domovinski rat. U takvoj je situaciji očekivano da se velika većina branitelja povlači uvidješti da su nemoćni u pokušajima promjene takvog stanja. Dragi prijatelji, često i olako se zaboravljaju ljudi koji su stvarali Hrvatsku državu, počevši od našeg predsjednika, doktora Franje Tuđmana, ratnog ministra obrane, gospodina Gojka Šuška, do svih naših poginulih, nestalih i ranjenih prijatelja, svih onih koji su podnijeli najveću žrtvu za ostvarenje samostalnosti i neovisnosti Republike Hrvatske. Ta plemenita žrtva, ti ljudi, to vrijeme, sva naša bol i patnja, nešto su najsvjetlije što hrvatski narod treba čuvati od zaborava. Zbog tih ljudi mi danas imamo obavezu čuvanja nacionalnog ponosa, njegovanja vrednota Domovinskog rata, čuvanja dostojanstva branitelja, dostojanstva svakog čovjeka. To je naš dug prema svima onima koji danas nisu s nama, prema onima koji su obranu Hrvatske uložili ono najvažnije, uložili su svoje živote. Zato danas, dragi prijatelji, moramo još jednom pokazati naše zajedništvo. Jer, dragi prijatelji, vi branitelji ste ti koji trebate postati središnji stožer jačanja kohezije hrvatskog društva i vraćanja vjere u nacionalne institucije. Samo integracijom hrvatskog društva u kompaktnu cjelinu, koji će prevladati sitne političke interese, stvorit ćemo jedinstveno, organizirano i jako društvo, koje će znati čuvati nacionalne interese. Nije onda logično da vi budete temelj hrvatskog društva, vi koji ste imali hrabrost i snage obranu, stati u obranu svog naroda. Vi koji ste za domovinu bili spremni žrtvovati svoj život, danas ste sposobni pomoći našoj Hrvatskoj kad joj je najpotrebnije ponovo. I pri tome možemo biti sigurni da nećete žrtvovati svoj ponos i dostojanstvo za sitni osobni interes. Dragi prijatelji, Hrvatska vas treba. Ja vjerujem da branitelji mogu postati nova pokretačka snaga hrvatskog društva. Branitelje moramo nužno uključiti u sve društvene tijekove, otvoriti im perspektivu, potaknuti na rad i stvaranje. U drugim razvijenim demokratskim društvima je normalna stvar da ljudi koji su bili u obrani, koji su bili u sigurnosno-obavještajnom sustavu, koji su bili u policijskom sustavu, da su u drugoj karijeri, i da ta društva potiču ljude da se uključe u drugu karijeru. Jer kad su ljudi u drugoj karijeri, oni su korisni prije svega svojim obiteljima, dragi prijatelji, oni su korisni Hrvatskoj. Ja ne znam zašto se to nije dogodilo u našoj Hrvatskoj. Dragi moji suborci, nakon svega što smo prošli skupa,
Vrijeme je za nove pobjede, za bolju i sretniju budućnost hrvatskog društva. Sve možemo promijeniti ako smo zajedno. Dolaze nam izbori za predsjednika Republike Hrvatske. Vjerujem da nitko od nas nema pravo reći ne znam za koga bi glasao. Trebamo osobu u funkciji predsjednika Republike Hrvatske koja će u Hrvatskoj napraviti toliko potrebni zaokret, koja će vratiti nadu, koja će vratiti optimizam, koja će u nama, braniteljima, u mladima, pronaći novu pokretačku snagu hrvatskog društva. Dragi prijatelji, ja sam uvjeren da je ta osoba gospođa Kolinda Grabar-Kitarović. Mislim da svojim iskustvom, obrazovanjem, svime što je Hrvatska uložila u nju, kao i svojim domoljubljem, može pomoći našim ljudima da žive bolje, dostojanstvenije i da budu ponosni. Zbog toga, dragi prijatelji, pomozimo svi skupa zajedno da pobjedimo. Hvala vam. Živi.